druge skupine i njih je 8 u ovoj skupini. U redu Melani Božić u prvoj stazi Slavonija Žito, u drugoj stazi Jana Klišanin Mlado Zagreb, treća staza Nika Tomić Split, četvrta staza Nenci Sir, Međimurje Čakovec, peta staza Monika Maj Staraj iz Mlado Zagreb, Teja Sorić Zagreb, AS Klub Zagreb, Lana Žigić Ljubornija Rijeka i Petra Mauk Slavonija Žito. Brže rezultat od prijašnje skupine.